Lijep pozdrav u još jednom poticaju. Ove smo nedjelje s vama od 13.30 u našoj emisiji za poljoprivredu i selo. Pred Uskrs raste potražnja i prodaja jaja koja su svojevrsni simbol ovog najvećeg kršćanskog blagdana i nezaobilazni prehrambeni i ukrasni proizvod na stolovima naših domova. U posljednje vrijeme puno se priča o jajima u kontekstu poskupljenja, ističu se kao jedan od prehrambenih proizvoda čija je cijena najviše porasla u poljoprivrednoj proizvodnji. Svjesni su toga i domaći proizvođači jaja, ali kažu nemaju izbora, žele li održati proizvodnju. Glavna je to tema ovotjedne emisije, evo uvodne priče, a potom i komentara u rubrici Glas struke. Svježa jaja tražena su roba na osječkoj tržnici ovih dana unatoč cijenama koje su otišle u nebo. A što možemo, sve mu je otišla gore. A toliko malo su otišle i mirovine, pa onda ćemo kupiti, bit će za Uskrs. Jelica na tržnici jaja prodaje već godinama, a dovozi ih s vlastite farme kokoši u Dalju. Hrana za njih, energenti i sve drugo poskupjelo je, kaže, i do 100%. Danas jedva održava proizvodnju, no srećom ima vjerne kupce. Potpuno ih razumijem, jer svi smo mi u, ajmo reći, u istom košu. Jel? Nama je skupa proizvodnja, njima je skupo jaje, a moramo naći neki balans između toga. Kupujem stalno, otkako je otvorila tu. Ja sam zadovoljna sa njenim proizvodom. A cijene su išle gore? Pa dobro, išle su, možeš kupiti jeftinije, možeš kupiti skuplje, tako. Sad ću malo jeftinije, Uskrs je još daleko, još treba dosta. Ako ima za drugo, bit će i za jaja, jel? Bit će za jaja, bit će mirovina valjda. Ne znam šta čekaju, zadnji dan. Nemaština je velika, to se vidi i osjeti se. Prigovaraju za cijenu, ali mi tu ne možemo ništa. Najveći je problem u skupim ulaznim troškovima i hrani za perad, ističu proizvođači jaja. Jelica je uvjerena kako situacija nikada nije bila lošija. Čak smo u jednom momentu razmišljali da i prekinemo, ali šta dalje raditi, cijeli život smo maltene u tom poslu i jednostavno se ne nalazim nigdje dalje nego samo u tome. I pokušavamo, daj Bože da dođu bolja vremena, da svima nama bude bolje. Vi ste na neki način bili primorani dići cijene, ali od toga nemate puno koristi. Ništa, nikad veće cijene jaja, ali kažem, nikad manje zarade, nikada. Ljudi to ne razumiju, misli da sad je skočila cijena, sad se ona ne znam šta bogati. A u stvari toliko imamo tih izdataka, poskupljenja i svega, da jednostavno jedva se krpamo. Svjesni su situacije u peradarskom sektoru i u Hrvatskoj poljoprivrednoj komori, iz koje također kao najveći uzrok problema ističu drastična poskupljenja ulaznih troškova. Hrana im je otišla gotovo duplo gore, znači, ali što se dogodilo, energija, proizvodnja jaja bez udjela, dakle zagrijavanje energije ne ide. A kad gledamo, firmama su energija poskupila nekoliko puta, čak do 9 puta, i kada se uzme, dakle, u stvari ovo povišenje cijena jaja o kojoj se danas jako puno priča, koja je 2 kune u odnosima, pa ja se isto pitam, ja znam da je ljudima možda puno, ali što se danas za 2 kune može kupiti u trgovačkom lancu, ali ipak jedno jaje danas može biti doista dovoljno da čovjek i preživi dan ako treba. Dođe li do pada cijene troškova proizvodnje, zaočekivati je i jeftinija jaja u prodaji, kaže Matija Brlošić. Ističe i kako je vidljiv nesrazmjer proizvođačke cijene i one na policama trgovačkih lanaca, te da je bolje kupovati od domaćih proizvođača. Daje se mogućnost tom domaćem poljoprivredniku da tu on ostane, da radi, da zaposli čovjeka. Dakle, on neće otići van. Ako ne budemo kupovali domaće, i to malo još što imamo na selu ljudi, oni će otići napolje raditi, sela će nam nestati, ostat će samo gradovi koji će u stvari ostati bez domaće proizvodnje hrane i bit će ovisnici da li će u Njemačkoj, Austriji, Mađarskoj nešto roditi ili neće, ili će neko htjeti dovesti ili ne. Ali budimo osviješteni da iako plaćamo nešto malo više svoje domaće, da će to uvijek biti jeftinije nego kad ne budemo imali svoju proizvodnju. Da mi danas nemamo proizvodnju svojih jaja, to bi vam jaje bilo 4-5 kuna u trgovini.
Srećom, domaćih jaja je još uvijek dovoljno u Hrvatskoj, iako imamo samo 66 registriranih objekata za njihovu proizvodnju, ali ostvarujemo 93% vlastite samodostatnosti. Hrvatska je u proizvodnji jaja u vrlo dobroj poziciji. Dakle, neovisno o ovim sada cijenama koje su, vidimo, izuzetno visoke na tržištu. Treba reći, dakle, da je u 2021. godini, dakle zadnjoj statistički obrađenoj, u Hrvatskoj proizvedeno 736 milijuna komada jaja. I Hrvatska je tu, dakle, kao što sam rekao, u dobroj poziciji, jer smo samodostatni u toj proizvodnji. To znači, dakle, da imamo u potpunosti pokrivena, dakle, potrebe građana, odnosno tržišta za jajima vlastitom proizvodnjom. Ono što treba još naglasiti, da u toj proizvodnji jaja u nekih 66 registriranih objekata, kako je prema podacima Uprave za veterinarstvo navedeno, dakle, ta proizvodnja je izuzetno potentna. Dakle, imamo i izvoz jaja, imamo naravno i uvoz. U cijeni jaja o kojoj se danas najviše govori, treba reći da je najveći udio zapravo nekih 50% je stočna hrana i energenti. Dakle, i onda se može logično i zaključiti da je taj rast cijene jaja zapravo potaknut visokim cijenama stočne hrane. Znamo kakve su cijene bile prošle godine i kukuruza i zapravo i svih onih drugih poljoprivrednih proizvoda, bile su izuzetno visoke. Te cijene sada padaju, što možda može dati razloga za optimizam i proizvođačima jaja, a i građanima, kupcima, jel? Što će se dalje događati, naravno, teško je reći, jer ne možemo to predviđati u ovakvim situacijama i turbulentnim vremenima, dakle i promjena cijena energenata, a i situacija koja se mijenja na tržištu, dakle i poljoprivrednih proizvoda uvjetovanih, dakle, agresijom Rusije na Ukrajinu. Kako su se zapravo kretale cijene jaja i ta poskupljenja? Dakle, u 2022. godini, dakle u prošloj godini, cijena jaja je u odnosu na 2021. godinu porasla za nekih 45%. Taj rast je još dodatno izražen u siječnju i veljači ove godine. Dakle, već su to razlozi za probleme, jel? I jasno je da iz toga izlazi ova nezadovoljstvo građana, odnosno kupaca jaja. Prosječna cijena 10 jaja u 2022. godini iznosila je 1,45 €, a u siječnju i veljači 2023. godine ta cijena porasla na 1,90 €. E sad, što je u toj cijeloj priči realno? Pa dakle, to je ta realna cijena, to su veleprodajne cijene o kojima govorimo, jer ne mogu proizvođači prodati proizvod koji nema kupca na tržištu. Dakle, konkurencija i trgovačkih lanaca i trgovaca općenito je izuzetno velika u Hrvatskoj, tako da su to zapravo realne cijene, jer ne možemo govoriti o nekim nerealnim cijenama kada su one i na tržnici i kada su one i kod proizvođača, a i na policama trgovačkih lanaca. Da. Koliko je opasno da na neki način, evo, ostanemo i bez ovakve jedne proizvodnje? Pa mislim da Hrvatska neće ostati bez proizvodnje jaja, jer naši su proizvođači već vrlo vitalni, žilavi, da tako kažemo. Dobro se nose sa svim tim problemima i svim tim kretanjima i kažem, naravno, da u prilog možda ide i ovaj pad cijena poljoprivrednih proizvoda koji je aktualan na tržištu. Ministarstvo poljoprivrede otvorilo je javni poziv za podnošenje zahtjeva za dodjelu sredstava za provedbu programa sufinanciranja uspostave pokusnih polja navodnjavanja poljoprivrednih kultura za 2023. godinu. Poziv će biti otvoren do 17. travnja, sredstva u vrijednosti nešto veće od 212 tisuća eura ili 1,6 milijuna kuna osigurana su iz državnog proračuna. Cilj je programa podržati aktivnosti znanstveno-istraživačkih ustanova kojima se doprinosi opremanju poligona za provedbu istraživanja navodnjavanja poljoprivrednih kultura
za potrebe istraživanja utjecaja klimatskih promjena na proizvodnju hrane i okoliš. Prihvatljivi korisnici su znanstveno-istraživačke institucije koje uspostavljaju pokusna polja za navodnjavanje poljoprivrednih kultura u 2023. godini i koje su upisane u upisnik znanstvenih organizacija. Prihvatljive aktivnosti za potporu u okviru provedbe programa su priprema poljoprivrednog zemljišta i obnova zapuštenih poljoprivrednih površina, financiranje izrade tehničke dokumentacije, opremanje poligona za provedbu istraživanja navodnjavanja poljoprivrednih kultura te ostale aktivnosti u cilju uspostave funkcionalnog sustava za navodnjavanje, izvijestili su iz Ministarstva poljoprivrede. Vrijednost proizvodnje u akvakulturi Hrvatske posljednjih desetak godina u stalnom je porastu kao i količina proizvodnje. Ovaj sektor redovito ostvaruje suficit u vanjsko-trgovinskoj razmjeni poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. Izvoz je u prošloj godini porastao za 49% u odnosu na predpandemijsku 2019. godinu. U sektoru se bilježi i povećanje zaposlenosti, rast prihoda i izvoza, unatoč poremećajima na tržištu, rastu cijena energenata i repromaterijala, te drugim izazovima s kojima se gospodarstvo suočava u posljednje vrijeme. Istaknuto je to na 14. međunarodnoj konferenciji o akvakulturi u organizaciji Hrvatske gospodarske komore u Vukovaru. Iz Uprave ribarstva Ministarstva poljoprivrede poručili su da će ministarstvo sustavno pristupati daljnjem unapređenju akvakulture te podsjetili kako je donesen nacionalni plan razvoja akvakulture za razdoblje do 2027. godine kojim su predviđena ukupna financijska sredstva veća od 88,4 milijuna eura. Prema drugoj procjeni Državnog zavoda za statistiku očekuje se da će vrijednost poljoprivredne proizvodnje u Hrvatskoj biti povećana za 13,7% i iznosit će 3 milijarde i 12 milijuna eura, a da će vrijednost realnog dohotka u poljoprivredi iznositi 1,76 milijardi eura, odnosno rasti za 4,8% u odnosu na prethodnu godinu. Bruto dodana vrijednost procjenjuje se na 1,55 milijardi eura i u odnosu na prethodnu godinu očekuje se porast od 6,3%, a bilježi se i blagi rast uloženog rada u poljoprivredi te realnog dohotka u poljoprivredi po jedinici godišnjeg rada. Do 15. svibnja ove godine potrebno je podnijeti jedinstvene zahtjeve za izravne potpore u poljoprivredi i IAK smjere ruralnog razvoja za 2023. godinu. Potpore će se isplaćivati u okviru novog strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike od 2023. do 2027. godine, koji po prvi puta omogućuje ostvarivanje prava na ekosheme kao jednogodišnje klimatsko-okolišne intervencije unutar izravnih plaćanja. Velika novost od ove godine u sustavu isplate poticaja je i monitoring poljoprivrednih površina. O svemu tome govora je bilo na regionalnoj radionici Ministarstva poljoprivrede u Osijeku, a uoči njezinog početka razgovarali smo sa Zdenkom Berak iz Uprave za potpore poljoprivredi i ruralnom razvoju. Veliki je, kao što vidimo, interes za ovim radionicama. Dakle, novo je programsko razdoblje, dosta je nekakvih novina o kojima se ne zna što se tiče samih izravnih potpora. Evo, dakle, što je to novo, na što bi trebali obratiti pozornost poljoprivredni proizvođači i što im na neki način možete savjetovati? Ono što je novo zapravo u cijelom ovom novom programskom razdoblju, pogotovo u izravnim plaćanjima, su ekošeme. Dakle, to je nešto što poljoprivrednici do sada su dobivali u okviru zelenih plaćanja, ali dakle u smanjenom nekakvom obimu i kao dakle obveze koje su morali provoditi, ali dakle kao dodatak potpore na osnovnu potporu dohotku. Ekošeme su dobrovoljne sada za poljoprivrednika, nisu vezane uz osnovnu potporu dohotka i to je zapravo sada novina. Dakle, da bi poljoprivrednik u ovom novom programskom razdoblju sebi mogao nadoknaditi ono što je dobivao kroz zelena plaćanja, morao bi se odlučiti za provedbu neke od ekošema. Dakle, moguće je kombinirati. Dakle, nije uvjet imati samo jednu ekošemu, ali dakle, postoji kombinacija ekošema koje se mogu kombinirati. Mogu se kombinirati sa intervencijama, takozvanim agrookolišnim iz drugoga stupa, tako da mislim da je poprilično velik raspon kombinacija koje se mogu koristiti. Koji su iznosi potpora i kako i na koji način treba ispuniti te prijave? E sad, za podnošenje prijava, dakle, poljoprivredniku najbolje ako nije siguran samostalno javiti se u našu savjetodavnu službu ili regionalni ured agencije za plaćanje. Dakle, tamo su stručnjaci koji mogu pomoći u cijeloj toj priči.
Iznosi potpore su, odnosno planirani jedinični iznosi potpore u izravnim plaćanjima su propisani za svaku pojedinu intervenciju. Tamo gdje su izračunati na temelju kalkulacija, dakle to su baš takvi jedinični iznosi. Ostali, dakle, ovise o tome koliko će biti prijavljenih korisnika, odnosno površina za pojedinu intervenciju. Koliko se poljoprivrednim proizvođačima isplate ići i na ekošeme? Svakako se isplati, dakle to su i prakse koje su prihvatljive sa tehnološkog aspekta, ono za poljoprivredu. Dakle, svakako treba se odlučiti za jednu od ekošema. Je li ta priča provediva? A mislim da je, da. U tehničkom još smislu, evo, dakle, što trebaju poljoprivrednici znati, što se to, dakle, još promijenilo kada govorimo o samom programskom, novom programskom razdoblju? Dakle, u ovom novom programskom razdoblju, osim ovih intervencija koje su navedene u strateškom planu, poljoprivrednici koji su u 2019. i 2020. godini preuzeli višegodišnju obvezu za provedbu mjere 10 i mjere 11, dakle poljoprivreda, okoliš i bioraznolikost, to je mjera 10 i mjera 11 ekološki uzgoj. Dakle, njima višegodišnja obveza se nastavlja i u ovom programskom razdoblju, 23. i 24. ovisi o tome kad su se prijavili u 19. ili 20. I dakle, za takve poljoprivrednike vrijede pravila koja su vrijedila u prethodnom programskom razdoblju, samo za tu vrstu mjera. Dakle, ukoliko poljoprivrednik na tim istim površinama koristi intervencije iz strateškog plana, dakle, primjenjuju se za te intervencije onda pravila iz ovog programskog razdoblja. Pojačane su i kontrole, evo, samih potpora iz zraka, iz satelita? Pa je, dakle, to je sustav monitoringa, odnosno praćenja poljoprivredne aktivnosti na poljoprivrednim površinama. To je pojednostavljenje za kontrolu općenito agencije za plaćanje, ali je zapravo i nekakva pomoć poljoprivrednicima da znaju u svakom trenutku, s obzirom na planiranu, dakle na namjeru proizvodnje proizvodnoj godini, dobivat će upozorenja, dakle da li je neku aktivnost odradio ili nije, koje su mu obveze, dakle u kom trenutku nešto treba završiti. Dakle, a smisao svega toga je da ih se ne kažnjava zbog neprovedenih aktivnosti, nego da im se pomogne, dakle da oni, ako neće biti u mogućnosti nešto izvršiti, mogu povući svoj zahtjev i zbog toga neće biti sankcionirani. Slavonska kobasica dobila je europsku zaštićenu oznaku zemljopisnog podrijetla. Veliko je to postignuće za ovaj autohtoni slavonski proizvod, zahvaljujući kojem bi mu trebala rasti prepoznatljivost, kvaliteta, traženost na vanjskim tržištima, ali i cijena. Postupak zaštite naziva Slavonska kobasica pokrenula je udruga Čuvari slavonske tradicije iz Donjeg Miholjca. Ovo je Slavoncima i Barancima dobro poznata slavonska kobasica, jedinstvene boje, okusa i mirisa te duge tradicije. Na tržištu Europske unije nepoznata i nepriznata. Sve do danas. Slavonska kobasica naime registrirana je kao 41. po redu zaštićeni hrvatski tradicionalni prehrambeni proizvod. Zadovoljni su prije svega malobrojni preostali registrirani proizvođači kojima bi se trenutačno tek odškrinuta vrata europskog i svjetskog tržišta trebala šire otvoriti. Točno je da će se i poboljšati kvaliteta, znači ne samo poboljšati kvaliteta, nego ona je sad standardizirana i po tim uvjetima i takvima će se ona i proizvoditi. A naravno da će morati biti skuplja i naći svoje, nadamo se da će naći svoje tržište i na velikom tržištu Europske unije, ne samo u našoj u Republici Hrvatskoj, jer je to praktično brend. No kupci u Hrvatskoj ne moraju se odmah uplašiti još viših cijena svoje omiljene mesne slastice, jer poskupljenja slavonske kobasice po svemu sudeći odnosit će se tek na europsko tržište i za proizvode najviše kategorije. A pravila kako bi trebala izgledati standardizirana slavonska kobasica napisao je profesor Dragan Kovačević s Osječkog prehrambeno-tehnološkog fakulteta. Otprilike kada imamo finalni proizvod koji nastaje nakon minimalno 60 dana, on bi se trebao površinski osjetiti blago po češnjaku i po dimu, a što se tiče okusa, to bi trebao biti jedan uravnoteženi miks između soli, paprike,
zatim ovog fermentiranog mesa i češnjaka. Na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu su također ponosni na registraciju slavonske kobasice kao zaštićenog proizvoda, u što su i sami proteklih nekoliko godina ulagali napore i lobirali. Na primjeru donošenja nove specifikacije proizvoda te čitavog puta do njene registracije također će učiti i studenti fakulteta, ali i drugi. Naši studenti prije svega uobičajeno uče, znači, tijekom studija ovu kompletnu tehnologiju, ali ne samo studenti, znači mi provodimo razne edukacije za sve proizvođače ili hobi proizvođače koji se žele baviti proizvodnjom ne samo kobasice nego bilo kojih tipova prehrambenih proizvoda, pića, vina, rakija i ostalog, tako da mi to kontinuirano provodimo upravo s ciljem promoviranja tih proizvoda, edukacije proizvođača da proizvode što bolje i što kvalitetnije proizvode. Nakon dugog puta registracije, sljedeći korak je prestižni status zaštićenog proizvoda i promovirati na tržištu Europske unije. Ovdje se proizvođači nadaju kako će imati potporu države. Mi očekujemo da ministarstvo uskoro objavi pravilnik kojim bi trebali biti osigurana sredstva za kompenzaciju troškova koje naši proizvođači imaju vezano uz certifikacijska, odnosno kontrolna tijela. I isto tako očekujemo da tu budu odobrena i sredstva koja će našim udrugama proizvođača i našim proizvođačima omogućiti daljnji nastavak promocije ovih proizvoda, njihove marketinške aktivnosti i edukacije. Iako je slavonska kobasica sada zaštićeni proizvod, i dalje je nažalost u opasnosti. I to zbog dobro poznatog razloga, sve izraženijeg pada svinjogojske proizvodnje u Hrvatskoj, a koja je samo od ulaska u Europsku uniju opala za gotovo 8%. Proizvođači stoga kažu kako bi puno veći dio potpora države u budućnosti trebao ići u tom smjeru, no ne gaje prevelike nade. Kaže se kako odijelo ne čini čovjek, ali pomaže da bude primijećen i upamćen. To odijelo vizualni je identitet svake tvrtke ili institucije, proizvoda ili usluge, a koji u današnje tehnološko doba ima sve veći značaj. Svjesni su toga i na Osječkom fakultetu agrobiotehničkih znanosti, koji je predstavio svoj novi vizualni identitet kojim žele povećati promociju fakulteta i komunikaciju s budućim studentima. Ova kravica s pripadajućim natpisom novi je vizualni znak Osječkog fakulteta agrobiotehničkih znanosti kojim se želi povećati njegova prepoznatljivost u javnosti i privući interes budućih studenata za studiranje na ovom fakultetu. Kravica, naravno, jer je ona jedan od temelja, ajmo reći, poljoprivrede, stočarstva, i zapravo ona nam daje mlijeko koje je iznimno važno za ljudski razvoj, ali i naravno ovaj slogan, odnosno poruka šta te muči, kao jel zapravo glasanje same krave, i na taj način smo zapravo nekakvim slengom mladih i njihovim načinom komuniciranja nastojali se što više približiti. Poanta je što više fakultet približiti široj javnosti, a najviše srednjoškolcima koji tek razmišljaju o budućem studiju. Iz razloga što smo svjesni određenih predrasuda da je fakultet zastario, da je nemoderan, da nema atraktivna zanimanja, međutim to zaista nije istina. Kada vidite ovu zgradu u kojoj se nalazimo, kada vidite laboratorije kako su opremljeni, Fazus je zapravo za nas bio upravo suprotno, zapravo spoj tradicije, tehnologije i same znanosti. I zapravo smo onda shvatili da se mi obraćamo ovoj novoj generaciji, Z generaciji, koja ima određene predrasude, i upravo iz tog razloga, ako bi se približili njima, a opet ih educirali, smo smislili ovaj vizualni identitet, odnosno poruku. A dio novog vizualnog identiteta su i novi slogani fakulteta koji su izabrani na natječaju. 13 ih je nagrađeno, a prva tri novčanim iznosima. Pobjednički je Zemlja nas treba, koji je osmislila bivša studentica Fazusa iz Osijeka. Imala sam ideju, znači, da bude igra riječi. Dakle, Zemlja nas treba, Zemlja u smislu kao tlo, znači kao zapravo naš resurs koji trebamo zapravo malo više cijeniti, i mislim da smo ga precijenili, i sada je zapravo red došao, znači, na pametne, održive tehnologije i prakse, te time zapravo i težim u budućnosti. Sa ove druge strane bih htjela isto naglasiti drugu interpretaciju. Dakle, Zemlja kao planet nas isto tako treba. Mislim da, evo, već priroda na neki način uzvraća. Osobito smo zadovoljni što su se na natječaj prijavili i naši sadašnji studenti, bivši studenti i srednjoškolci, maturanti, zapravo publika na koju jesmo ciljali kada smo raspisivali natječaj.
Ono što je izuzetno zanimljivo da je pristiglo slogana iz regija koje nismo očekivali, dakle najdalji zapravo mogu reći koji je došao je od jednog maturanta iz gimnazije u Dubrovniku. Ono čime smo se vodili u samom natječaju, kriteriji za najbolji slogan su bili ti da slogan jednako dobro zvuči i na hrvatskom i na engleskom jeziku, da nema previše riječi i da ocrtava, da zapravo oslikava ono što mi jesmo kao fakultet. Da na neki način damo određenu poruku da uz ovu tradiciju koju imamo i koja nije mala u 62 godine, na neki način se okrećemo i novoj nekoj budućnosti. Htjeli smo također dati do znanja da Fakultet agrobiotehničkih znanosti, koji na neki način primarno kroz svoje studijske programe u preddiplomskom i diplomskom i poslijediplomskim studijskim programima nije više onaj sinonim koji se često puta na neki način vodi, da se to radi o nekome kopanju, ašovu, čizmama. Danas se radi o jednoj sofisticiranoj visokoj znanosti i sofisticiranoj poljoprivrednoj proizvodnji u kojem zaista naši studenti trebaju jedno široke znanja, vještine, a mi upravo na našem fakultetu želimo potaknuti i dati te određene vještine. Osječki FAZOS, odnosno bivši poljoprivredni fakultet u Osijeku, najveća je i najstarija sastavnica Osječkog sveučilišta na temeljima tradicije, razvio se u modernu visokoškolsku ustanovu kojoj je izvrsnost jedan od glavnih prioriteta. I priča za kraj poticaja iz bilja s Baranjskog poljoprivrednog sajma. Glavni cilj Baranjskog poljoprivrednog sajma koji je održan u Bilju bio je povezati lokalne proizvođače, ali i prije svega informirati ih o aktualnim temama. Dr. Ivan Musa održao je predavanje o klimatskim promjenama u istočnoj Hrvatskoj. Kaže kako je u Slavoniji već danas nemoguće neke proizvode na standardan način proizvesti. Pojavio se problem prije 3-4 godine da se ni na tržnici nije moglo naći mahune. Pojavio se problem da se kupus ne može ukiseliti. To su promjene koje dolaze iz te fenofaza razvoja biljaka u odnosu na klimatske prilike koje se sad nalaze. Nije problem samo visoka nedostatak vode. Biljke imaju svoj način života i rada i življenja. Kad temperature pređu granicu, biljke zaustavljaju svoj rast i razvoj i čekaju. Neka je to bilo čekanje do prve kiše par dana ili 10 dana i nešto. Danas to jedanput, takva je klimatske promjene su došle da kad se jedanput biljke zaustave, dalje razvoja nema do konca vegetacije. Prije 15 godina dr. Musa se, kaže, dva puta obratio vlastima vezano uz razmatranje potrebnih poteza koje bi trebalo povući kako bi se prilagodili klimatskim promjenama. To sam se obratio dva puta na adresu odgovornih ljudi u državi. Dobio sam odgovor iz vlade Kolinde Grabar-Kitarović da će biti pitanje u razmatranju. Gospodin Milanović mi odgovoruje njegove službe, od Plenkovića niko nije odgovorio ništa. Pojedinac ovaj problem ne može riješiti kao što ga nije ni stvorio. Na mnoge današnje probleme u Slavoniji vezane uz klimu utjecale su odluke nekadašnjih politika. Osim što smo posjekli šumu, to je bilo prije 150 godina, u nas bojišli naredni 50 godina smo radili kanalsku mrežu, pa smo razinu vode spustili na 2-6 metara kanalima, voda nije dostupna biljci. Treća stvar, mi danas imamo takvu situaciju, imamo komunalije da svaka kap kiše koja padne krov kuće u grad na asfalt i to u roku sat vremena bude u rijeci Dravi i nema je. A nekad je sva ta količina ostajala tu. Poljoprivredni sajam u Bilju bio je prilika za razgovarati o ovim temama, ali i predstaviti lokalne tradicionalne proizvode. Marko Horvat iz udruge Tako je to nekada bilo kuhao je šokački grah u čupu. Karakteristika je ta da se to jelo kuha pored vatre, znači nije direktno na vatri nego pored vatre i ta temperatura i vatra i plamen stalno miješa tekućinu i ono što se kuha u tim zemljenim loncima. Kod nas se to najduže možda zadržalo. Inače ovdje kad se radi arheologija sve što se iskopa, znači radi se ili o ljudskim kostima ili o keramici koje su nekada ljudi koji su živjeli ovdje koristili. Na sličan ili isti ovaj način. Sajam je po drugi put organizirala Poljoprivredna zadruga RIT.
Želja je bila povezati poljoprivredne proizvođače. Da dođu na jedan prostor, da se druže, da interakcijom nekom se i povežu i dogovore možda za neku suradnju, za neki projekt. Pa je tako održano i predavanje o proizvođačkim organizacijama i EU projektima. Bilo je to sve što smo vam pripremili za ovotjedno izdanje Poticaja. Hvala vam na pozornosti i doviđenja do novoga susreta.